Skupina entuzijasta okupljena u splitsku nedjeljnu patrolu dvodnevnom manifestacijom proslavila je svoj 7. rođendan. Uz podršku turističke zajednice i općine Podstrana, nakon prošlogodišnjeg vrlo uspješnog događaja, i ovogodišnja je proslava iznenadila ozbiljnošću organizacije i velikom posjećenošću. Vrhunac prvog dana i ovogodišnja je proslava iznenadila publika koji je vozio kružnom stazom Podstrana, Krilo Jesenice, Dugi Rat, Omiš, Gata, Žrnovnica i natrag do Podstrane. U nedjelju su održani ispiti spretnosti na kojima su vozači imali priliku pokazati svoje znanje i spretnost. Uzbudljivim vikendom uz šarene oldtimere i youngtimere, splitska nedjeljna patrola još je jednom pokazala kako su za dobar susret dovoljni želja i zajedništvo.